Zahvaljujem se što ste se odazvali na ovu konferenciju za medije. Hrvatski suverenisti su uspjeli prikupiti dovoljan broj potpisa saborskih zastupnika za interpelaciju o radu vlade vezano za neopravdano povećanje cijena roba i usluga uoči ulaska i nakon ulaska u eurozonu. Ovim putem se želim zahvaliti saborskim zastupnicima iz ostalih klubova, iz kluba Mosta i Domovinskog pokreta koji su sudjelovali, odnosno potpisali ovu našu interpelaciju, tako da je ona jučer predana u saborsku proceduru. Ovom interpelacijom želimo obvezati ministra financija da, pardon, želimo obvezati ministra gospodarstva da jednom mjesečno na plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora izvijesti saborske zastupnike i širu javnost o svim poduzetim mjerama vezano za neopravdano poskupljenje i zaokruživanje cijena. Također želimo obvezati Vladu Republike Hrvatske da nakon usvajanja ove interpelacije podhitno objavi takozvane crne liste i po kojim kriterijima se sastavljaju te crne liste svih onih koji su lovili u mutnome, i obvezuje se Vlada Republike Hrvatske da za sve one za koje je Državni inspektorat utvrdio da su neopravdano povećali cijene, ukine subvencije državne za 2023. godinu. Nažalost, dogodilo se ono što smo u ime Kluba Hrvatskih suverenista u zadnjih godinu dana više desetaka puta spominjali ovdje u Hrvatskom saboru, da će doći do drastičnog poskupljenja roba i usluga i do zaokruživanja cijena nakon ulaska u eurozonu. Vladajući su sve to ignorirali. Čak su nas nazivali političkim patuljcima. Sjetimo se već famozne izjave premijera Plenkovića od prije dvije godine da će trošak konverzije biti toliko banalan i jednokratan da će jedna kava poskupjeti svega 2 lipe. Evo, ja ga ovim putem pozivam nek pronađe neki ugostiteljski objekt u Hrvatskoj gdje je kava poskupjela za 2 lipe, pa ćemo otići zajedno popiti kavu, evo ja častim i njega i cijelu vladu. Isto tako, sjetimo se izjava guvernera Vujčića koji je spomenuo da je veliki rast cijena zbog prelaska na euro samo mit. Da može doći maksimalno do rasta od 0,2 do 0,4%. I prije mjesec dana, znači prije nepunih mjesec dana, viša savjetnica pri HNB-u Andreja Pufnik izjavljuje da je vrlo mala vjerojatnost da će trgovci zaokruživati cijene na više. Danas imamo potpuni kaos na tržištu roba i usluga. Ovo će se odraziti, ono što je najgore, na standard hrvatskih građana. Inflacija će vrlo vjerojatno otići preko 15% u sljedećih mjesec dana. I ono što je najgore, vladajući su prekasno reagirali. Znači, imamo konstantan rast cijena već zadnjih 6 mjeseci. Uoči samog dvojnog iskazivanja cijena već je dio trgovačkih lanaca i ugostiteljskih objekata zaokružio cijene. Tada vladajući nisu reagirali. Potom imamo period velike inflacije gdje dolazi konstantno, gotovo na tjednoj razini do rasta cijena, nitko nije reagirao. I na kraju imamo ovaj drastičan rast nakon ulaska u eurozonu. Ono što je najgore, tek slijedi početkom veljače, jer već je najavljeno 40 novih cjenika, znači proizvoda u trgovačkim lancima sa novim cijenama, i vrlo vjerojatno onaj zadnji udarac, a to je zaokruživanje svih tih cijena na zadnju brojku 9, kao što je u cijeloj eurozoni, pa će sve ono što je recimo 15-25 biti 15-29, 13-21 biti 13-29 i slično, znači na više. Znači, nije se adekvatno reagiralo, nije se uopće reagiralo, prepustilo se sve volji i samovolji tržišta i trgovačkih lanaca. I sad imamo ovo što imamo i najgore opet prolaze hrvatski građani. Moramo još jedanput napomenuti. Euro je politički projekt ove vlade i premijera Andreja Plenkovića i on mora snositi političku odgovornost za to. Upravo zbog toga govorimo i idemo u ovu interpelaciju. I isto tako, ušli smo kao niti jedna država eurozone u europodručje sa najvišom stopom inflacije. Niti jedna država nije sa stopom od čak 13,1% koja je trenutno u Hrvatskoj ušla u eurozonu. Moralo se odgoditi ulazak u eurozonu, a ne srljati
kao guske u maglu po ne znam koji put i na kraju opet ispaštaju hrvatski građani. I sada ne može Andrej Plenković prati ruke i njegova vlada kao Pilat da nisu suodgovorni za ovo stanje na tržištu cijena, roba i usluga. Oni su isključivo najviše odgovorni jer nisu adekvatno reagirali. Evo, stoga vjerujem da će ova interpelacija nakon što uđe, to je ušla u saborsku proceduru, vrlo brzo biti i na saborskoj raspravi, a mi ćemo se pobrinuti, imamo potporu i ostatka oporbe, da ona može ići, znači nakon 2 mjeseca u hitnu proceduru, dobit ćemo još dodatnih 20-ak potpisa, tako da ćemo imati i više nego potrebitih 31 potpis da ide u hitnu proceduru i da se napokon nešto pokrene i da interes hrvatskih građana, to jest standard hrvatskih građana se ipak održi koliko toliko, a ne da dođe do dodatnog odljeva ljudi iz Hrvatske zbog ovog strašnog pada standarda hrvatskih građana. Možete li nam reći koliko je trenutno... Ajmo, molim vas, sam evo, kolegica. Da, možete li nam reći koliko je trenutno potpisa Očekujem potporu, da trenutno imamo 16 potpisa što je dovoljno za pokretanje procedure same interpelacije, da se stavi u samu proceduru. Ona mora sad 2 mjeseca, takva je jednostavno procedura saborska, stajati, ta se stavlja na saborsku raspravu po hitnom postupku ukoliko sakupimo preko 30 potpisa. Imamo jamstva i s lijevog spektra da će to potpisati, tako da vjerujem da ćemo imati više od 40 potpisa i da će se napokon neke stvari pokrenuti, jer mislim da će ovo stanje biti neizdrživo ako se ovako nastavi, a bojim se da će se sljedeći par mjeseci dalje rast cijena nastaviti. Recite, ovo poskupljenje vode u Zagrebu, kako li gledate na to i da li se to može isto spriječiti da ne dođe do poskupljenja vode, to je još jedan udar na standard građana? Gledajte, to je adresirano na krivu adresu. Vlast grada Zagreba je odlučila da trenutno je takva situacija, definitivno da to nije po meni dobra odluka u ovom trenutku. Mislim da se može na nekim drugim stvarima unutar gradskog proračuna uštedjeti. Ja sam 7 godina bio na lokalnoj razini u izvršnoj vlasti i uvijek se nađe modus, znači kako i na koji način rasteretiti džepove samih građana i njihov budžet, ali mislim da to ipak morate njih pitati. Pa kao prvo, mislim da vlada što se tiče crnih lista mora prvo potočno odrediti po kojim kriterijima će te crne liste objaviti. Znači, to je prvo vrlo bitno. Znači, ovo ne smije biti lov na vještice, to je činjenica. Znači, s druge strane, mislim da trgovci, prvenstveno u dobroj volji, da će ipak pokazati te svoje proizvode, ali realno gledajući, te crne liste su trebale biti objavljene već prije 6 mjeseci. Znači, prekasno se ovo događa. Znači, mi imamo 6 mjeseci od početka 9. mjeseca, uoči samog dvojnog iskazivanja cijena, imamo već prvi val zaokruživanja. Nitko nije reagirao, apsolutno nitko. Sjetimo se da je već tada bilo određeni ugostiteljski objekti su zaokružili jednostavno da ne bi morali sada to raditi, nešto na 2 eura, na 3 eura i slično euro i pol, ili obrnuto trgovački lanci, nitko tada nije reagirao. Mislim da će dobra volja trgovaca da postoji, da će oni ipak objaviti to sve, ali isto tako moram reći da se vrlo je upitno i što i proizvođači rade. Vi danas imate recimo Krašove proizvode, pardon, Podravkine proizvode. Na čelu Podravke je osoba koja je bliska vladajućima, znači udio države je ogroman u Podravci. Ti isti proizvodi su u Švedskoj za 20% jeftiniji nego u Hrvatskoj. Uz troškove transporta i svega ostaloga, pa nije Švedska ovdje nama pred vratima, znači treba pitati i upravo Podravke kako ti isti proizvodi mogu biti toliko drastično jeftiniji u drugoj državi. Nije sve samo do trgovačkih marži, ima nešto i do proizvođača. A s druge strane znamo da se subvencioniraju, znači i troškovi energenata i slično za njih nekoliko mjeseci, odnosno gotovo godinu dana. Mislim da će ove liste biti na kraju objavljene i nemam ništa protiv nek budu i takozvane bijele liste, ali to mora ići pod hitno. Znači, jer građani ne mogu više čekati. To je takav pad, pa mi ste imali prije nekoliko dana tiskovnu premijera Poljske koji se osvrnuo na Hrvatsku i rekao da upravo zbog ovakvog sumanutog rasta cijena Poljska neće ući u eurozonu. Znači, država koja je 10 godina prije Hrvatske ušla u EU, država koja ima 40 milijuna stanovnika i po svim financijskim pokazateljima jača od Republike Hrvatske. Znači, to je najbolji pokazatelj da ćemo mi na kraju biti primjer ostalima zašto ne ući u eurozonu u ovakvim okolnostima. Samo što je, evo još bih to rekao,
da smo imali normalnu stopu inflacije, da su vladajući sačekali da se financijska situacija smiri na tržištu sa ulaskom u eurozonu, oni su u tjedan dana mogli utvrditi tko je dizao cijene i lovio mutnome da je bila inflacija kao što je nekad bila 2%. Kada imate inflaciju od 13%, vi ne možete gotovo dokazati je li taj trošak rasta cijena nastao zbog konverzije, zbog inflacije ili zbog ekstra profita trgovaca. I mislim da će to biti gotovo nemoguća misija u ovom trenutku provesti, ali zato oni moraju snositi odgovornost. I ne mogu sad sve prebacivati na trgovce. Glavni odgovorni za ovu situaciju su oni koji su nas ugurali u eurozonu u najgorem mogućem trenutku. Mislim da je to sramotan komentar. Ako smo u političkom ringu, trebamo ipak imati neko dostojanstvo i ne treba nikad vrijeđati na osobnoj razini. Ovo je bilo stvarno vrijeđanje na osobnoj razini. Kolegica Burić je zaboravila samo jednu stvar, da je upravo ona već godinama u koaliciji sa jednom relevantnom srpskom strankom u Republici Hrvatskoj, SDSS-om. I da zadnja koja treba nekome govoriti i vrijeđati na toj razini je upravo ona i članovi njene stranke, i ona se posula pepelom nakon reagiranja premijera. I to samo pokazuje da u HDZ-u su ti saborski zastupnici u biti lutke na koncu Andreja Plenkovića. Kako on kaže, tako će biti. Kada je on rekao da se treba ispričati, ona se ispričala i to je to. Znači, tamo nema razmišljanja. Mora se razmišljati kako razmišlja premijer. To se vidjelo i nakon smjene ministara. Jednostavno, oni u tom političkom smislu moraju razmišljati kako on razmišlja i to samo potvrđuje da je on apsolutni vladar HDZ-a, a istovremeno bi htio biti apsolutni vladar Hrvatske, a to ćemo malo teže poći za rukom. Pa to je isto njena sramota. Ja ipak mislim da na toj razini se ne treba vrijeđati saborske zastupnice.